Vijeće donosi rješenje. Rasprava je javna. Točka. Stranke nemaju primjedbi na sastav vijeća. U ovom trenutku rasprava započinje čitanjem optužnice u smislu članka 415 stavak 1 ZKP-a. Izvolite kolegice. Županijsko državno odvjetništvo u Slavonskom Brodu prema optužnici broj KDO 4/06 pod broj 40 od 11. veljače 2009. koja je izmijenjena 2009. koja je izmijenjena pisanim podneskom od 21. svibnja 2013. Zarez. Pisani podnesak broj KDO 4/06 podbroj 67 od 21. svibnja 2013. I koja optužba je izmijenjena presudom Županijskog suda u Slavonskom Brodu broj K 5/09 pod broj 155 od 3. lipnja 2013. povlaka 155 od 3. lipnja 2013. djelomično i u preostaloj točki 1 ranije optužbe, a na koje izmjene se Državno odvjetništvo nije žalilo. Zarez, dakle, prema tako opisanom stanju stvari optuženika Jerka Zovka tereti da je u vremenskom razdoblju od 20. kolovoza 2002. do 10. veljače 2005. kao direktor trgovačkog društva Slavonija DI d.o.o. Slavonski Brod i jedini član uprave, koristeći položaj i ovlasti koje ima u tom svojstvu u cilju da za sebe i druge dođe do imovinske koristi, u vođenju poslova društva nije postupao u skladu s poslovnim interesima Slavonije DI d.o.o. pa da je time počinio kazneno djelo, dakle kao odgovorna osoba s ciljem da sebi ili drugome pribavi kakvu imovinsku korist, iskoristio svoju ovlast te prekoračio granice svoje ovlasti, a kaznenim djelom je pribavljena znatna imovinska korist, a počinitelj je postupao s ciljem pribavljanja takve koristi, pa da je time počinio kazneno djelo protiv službene dužnosti, zlouporabe položaja i ovlasti iz članka 337 stavak 1, 3 i 4 Kaznenog zakona iz 1997. u vezi s člankom 61 toga zakona. Utvrđuje se da je tužiteljica u cijelosti pročitala točku 1 optužbe. Kakav stav zauzimate prema ovakvoj optužbi? Osjećate se krivim, priznajete ove točke, ovako izmijenjenu optužnicu sa alinejama, prihvaćate li odgovornost za to kazneno djelo ili ne priznajete ništa ili priznajete djelomično ili ne osporavate? Eto. Nisam kriv je materijalna činjenica, ne moj osjećaj. Nisam kriv je materijalna činjenica, a ne moj osjećaj. Nema veze s mojim osjećajem. To je materijalna činjenica, nisam kriv. Vrlo kratko. Optužba ostaje kod optužbe u obliku kakav ona sada trenutačno postoji, time da zbog njezinog usklađenja sa ukidnom odlukom
Vrhovnog suda Republike Hrvatske i stvarnim stanjem predmeta u sadašnjem trenutku u njoj treba izvršiti dodatne preinake. Po vašoj ocjeni to je moguće učiniti i prije početka dokaznog postupka kako bismo njime definirali oblik i tijek toga postupka. A provođenjem dokaznog postupka na temelju tako uređene optužbe, optužba namjerava dokazati da je okrivljenik počinio kazneno djelo za koje se tereti. Mislim, s obzirom da su najavljene izmjene optužnice, da je potpuno besmisleno da idemo u daljnju raspravu, nego neka se ova rasprava prekine i odgodi, nek se kolegici da rok da sačini novu optužnicu. Ne vidim razloga i smjera da idemo dalje sa postupkom, a najavljene su izmjene optužnice. Naravno da se onda okrivljenik mora ponovno očitovati, optužnicu mora se ista, ne znam kakve će biti izmjene, da li će biti značajne, manje značajne. U svakom slučaju mislim da bi prije svega trebali dobiti konačnu optužnicu da bi išli dalje. Ja se u potpunosti slažem. Iz razloga toga što imamo, dakle, odnosno odluku Vrhovnog suda koji upire na određene nejasnoće i provedene dokaze već u prethodnom postupku, a u ostalom u tom dijelu doista treba vidjeti da li sve ove alineje ostaju ili ne ostaju, ili se treba fokusirati na nešto drugo, ili na kraju krajeva optužba, imate pravo i odustati od tog svega. Jel? Na vama je sada da mi date, ja ću prihvatiti ovaj dokazni prijedlog u cijelosti. Daću vam određeni rok. Taj rok ne može biti duži, budući da sam ja otvorila raspravu i započela, ne želim ići iznova sa raspravom. Rok će biti primjeren u onome roku od 3 mjeseca da ne moramo otvarati raspravu ponovno, da ne moramo utvrđivati sve ove činjenice. Tako da vam svima bude jasno. Znači, nastavak rasprave bit će u skladu sa zakonskim rokovima unutar 3 mjeseca, a vama dajem pravo, evo u potpunosti s obzirom na obimnost provedenog dokaznog postupka, i 2 mjeseca, je li vam to dovoljno? Je. Ovo je tisuće i tisuće stranica materijala koje ja pišem rukom i kompiliram i prepisujem. Tako su radili kad su Bibliju prepisivali. Molim vas, dopustite mi da koristim računalo kako bih se mogao tehnički pripremiti ravnopravno ili približno ravnopravno kao što tu tehničku mogućnost ima tužiteljstvo. Će se zahtjev optuženoga razmotriti i u skladu sa zakonom provjeriti osnovanost takvog zahtjeva. To ću sigurno provjeriti, to nema dilema. Tako, zahvaljujem, još ste govorili malo prije šta je za mene povreda, ali vas je informirana službeno. Ja ću tražiti klikati povoljnost da bih ime priznao grešku, odnosno kaznenu djelu. Tako znači služiti kaznenu godinu dana. U skladu sa svime izrečenim, objavljujemo svima, dakle da je u ovom trenutku rasprava dovršena.